Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Elvira Gašparović i gledate vijesti Mreža TV Zagreb. Katolici obilježavaju blagdan tijelova, koji se uvijek slavi četvrtkom, točnije 9. četvrtak nakon Uskrsa. Puni naziv je Presveto tijelo i krv Kristova. U Hrvatskoj je i neradni dan, prilika za provesti vrijeme s obitelji i prijateljima. Tijelovo, punim nazivom Svetkovina Presvetog tijela i krvi Kristove, katolički je blagdan. Slavi se svake godine četvrtkom, a u Hrvatskoj je neradni dan. Kada pada tijelovo, može se točno izračunati. 9. četvrtak nakon Uskrsa. Svetkovina tijela i krvi Kristove jedan je od idejnih blagdana koji su duboko ukorijenjeni u život katoličke crkve. Svetkovina tijelova spada, mogli bismo reći, među one velike četiri svetkovine gospodnje koje slavimo tijekom godine, tako da uz svetkovinu Presvetoga Trojstva, uz svetkovinu Presvetog Srca Isusova i svetkovinu Krista Kralja, tijelova također zauzima, mogli bismo reći, jedno od središnjih mjesta tih gospodnjih svetkovina. A sam naziv tijelovo kao tijelovo već i govori koji je sadržaj te svetkovine, odnosno slavimo Presveto tijelo i krv Isusovu. Odnosno, slavimo ono što je u središtu crkve, a to je Euharistija. Na današnji se blagdan sjećamo kako je Bog uzeo ljudsko tijelo da bi postao čovjekom. Zanimljiv fenomen koji se veže uz blagdan je procesija, koja je spontano nastala kroz povijest. Ta tradicija nastavila se sve do danas, tako da će mnoge župe uz mise imati i procesije. Tijelovo je u Hrvatskoj ujedno i neradni dan. Mogli smo reći sad kad bi se čovjek pitao dobro zašto je država proglasila tijelovo neradnim danom, dakle što je bio utjecaj toga, dakle tu se moramo vratiti na ugovor između Svete Stolice i Hrvatske, dakle kad se potpisuju međusobni ugovori, dakle tu su definirani onda i neradni dani. Zašto? Baš zato da bi se vjernicima moglo omogućiti, dakle da bi im se omogućilo svetkovanje tog blagdana, ne? Znači kao što imamo Božić neradni i Sveti Stjepan, dakle da možemo i otići drugima čestitati, Uskrs dobro pada nedjeljom, ali vjerojatno bi isto neradni dan. Ali velim, evo tu isto država je znači omogućila vjernicima da zaista mogu svetkovati onda taj, mogli bismo reći, ono središnje u svojoj vjeri. Tijelovo želi osobno naglasiti istinu da je Isus pravi čovjek i pravi Bog. Diljem Lijepe naše vjernici će otići u crkve, epidemiološke mjere su malo popustile pa će im to biti moguće. A svi oni kojima je neradni dan zasigurno će ga iskoristiti na najbolji mogući način. SOS Zagreb udruga je građana koji žele brzu i kvalitetnu obnovu grada, te povratak života i sigurnosti. Upozoravaju kako je od zagrebačkog potresa prošla godina dana, a tek je 1% zgrada kojima je odobrena obnova. Centar grada napustilo je više od 20.000 stanovnika, stoga od novoizabranog gradonačelnika traže konkretno rješavanje problema. Udruga građana SOS Zagreb ogorčena je zbog spore obnove grada. Glavni grad ogledalo je i simbol svoje zemlje, a oni koji odlučuju o životima građana moraju preuzeti odgovornost. Od zagrebačkog potresa prošla je godina dana, a od 6.000 žutih i crvenih zgrada tek je 1% onih kojima je obnova odobrena. Upozoravaju kako je centar grada napustilo više od 20.000 stanovnika. Zahtijevaju da građani budu uključeni u obnovu i donesu konstruktivna rješenja. Rezultati obnove su frapantno loši. Svaljuje se velika odgovornost na same građane, no da je procedura jednostavnija, da je zakon provediviji, vjerojatno bi bilo i više zahtjeva prema ministarstvu za samu obnovu. S gradskom vlašću na odlasku nisu uspjeli ostvariti komunikaciju i pronaći rješenje. Kolege jesu imali sastanak sa gospodinom Lovrićem unutar aktivnosti naše radne skupine zadužene za javne zgrade, dakle tema su bila obnova škola i vrtića, no nekako taj sluh na strani grada, barem tadašnjeg establishmenta, nije bio otvoren, nije bio, da tako kažem, dobrodošao prema građanima. Nadaju se kako će novi gradonačelnik i njegov tim krenuti u konkretno i promptno rješavanje ovoga problema. I u stvari na tom sastanku smo adresirali sve one probleme i zabrinutosti sa kojima se građani susreću i istovremeno sa druge strane dobili upravo i potvrdu da ukoliko gospodin Tomašević preuzme grad Zagreb da će osnovati ured za obnovu za koji se istinski vjerujemo da će vrlo, vrlo brzo profunkcionirati i da će SOS Zagreb, odnosno građani, imati svoju ulogu u tome. Na tom sastanku dogovorili smo i na tome intenzivno radimo da u ime građana u stvari formuliramo neke osnovne zamjerke, probleme sa kojima se građani susreću, pa tako i observacije vezane za sam zakon i njegovu neprovedivost. Vrata, ja sam sigurno
ureda gradonačelnika i njega samog će biti za SOS Zagreb otvorena, jer aspiracija, želja za obnovom je barem u onom predizbornom tonu bila zajednička i ista. Ja se nadam da će novi gradonačelnik upravo i potvrditi svoju i predanost i da će se zauzeti za obnovu grada Zagreba. Do sada nije obnovljena ni jedna više stambena zgrada i obiteljska kuća temeljena na zakonu o obnovi. Obnova grada mora biti prioritet, poručili su iz udruge. Kutinska udruga slijepih već više od godinu dana provodi projekt Vaše oko, naš pratitelj. Cilj tog projekta je povećanje socijalne uključenosti i unapređenje kvalitete života slijepih osoba. Koliko taj projekt znači njegovim korisnicima, uvjerio se i gradonačelnik Kutine Zlatko Babić. Udruga slijepih grada Kutine i dijela Sisačko-moslavačke županije jedna je od 120 udruga na području Kutine. Ona uvelike pomaže svojim članovima, slijepim i slabovidnim osobama, kojih je 60-ak. U tom poslu dodatno pomaže i provođenje EU projekta Vaše oko, naš pratitelj, kojeg udruga provodi već godinu dana. Provodimo to sad već skoro 14 mjeseci, europski projekt videćeg pratitelja. Značenje je da se pomaže pratnji slijepih osoba, znači za njihove usluge kretanja, znači van svojih prostora. Kako bi doznao koje su potrebe članova udruge, ali i da bi dao potporu grada u provođenju njihova europskog projekta, udrugu je u pratnji pročelnika za društvene djelatnosti Željka Tomičića posjetio gradonačelnik Kutine Zlatko Babić. To je projekat iz područja socijalne skrbi gdje su dobili sredstva na razini od 500.000 kuna. Ne može se više raditi na način da se udruga i njezino financiranje i njezin rad oslanja samo na proračun grada. Trebaju se aplicirati na projekte na razini županije, na razini vlade, pojedinih resornih ministarstava, a posebno trebaju vidjeti način kako se aplicirati i javiti na natječaje s kojima mogu povući sredstva, EU sredstva. Zahvaljujući projektu Vaše oko, naš pratitelj, bolji život omogućen je među ostalima i Franciski Šarac iz Rogože te Branku Dukanoviću iz Kutine. Sa svima njima sam prezadovoljna, jako mi je lijepo sa njim. Pomažu da idem u kupovinu, da donesu mi kući, sve mi pomognu. Uslugu koju imam puno znači ne meni samo, nego svakome od kao člana koji ima potrebe za takve vrste usluge. Naravno, na korisnicama je da nam jave kada im treba nekakva pomoć prijevoza ili čitanje dokumenata, bilo što. Onda se mi iskoordiniramo kada možemo k njima, pošaljemo našu TEU koja dođe po njih, odveze ih, pomogne što god trebaju. Korisnici koji se koriste uslugama u sklopu projekta Vaše oko, naš pratitelj, ponovili su kako svoj život više ne mogu zamisliti bez tog projekta. Te su izrazili nadu da će se ona nastaviti i nakon travnja sljedeće godine. Na župnoj crkvi Svetog Nikole u Badovincima u općini Žumberak, biskup u miru Nikola Kekić blagoslovio je spomen ploče znamenitim Žumberčanima toga kraja, Nikoli Badovincu i kanoniku Tadi iz Mičiklasu. Biskup u miru Nikola Kekić predvodio je misno slavlje u povodu blagdana Svetog Nikole, ljetnog poštenja ovoga sveca. Potomci znamenitih žumberačkih obitelji, carskog savjetnika i gradonačelnika Zagreba Nikole Hofrata Badovinca 1828. 1902. i kanonika Tadije Magovca 1846. 1881. otkrili su njihove spomen ploče na crkvi Svetoga Nikole u Badovincima. Blagoslovio ih je grkokatolički biskup u miru, monsignor Nikola Kekić. Nikola Badovinac Hofrat zaslužan je za pripajanje Žumberka Hrvatskoj u vrijeme razvojačenja vojne krajine, kada su Slovenci posizali za tim hrvatskim krajem, želeći ga u okvirima tadašnje slovenske države. Kako je rekao u šali biskup Kekić, Badovinac je već tada 1871. pridonio rješenju hrvatsko-slovenskog pograničnog pitanja da bi ga evropska politika današnjeg vremena opet aktualizirala. Slovenci su postavili pitanje, onda je naš Nikola Badovinac napisao preko 100 stranica obrazloženje gdje
činjenično dokazuje, pokazuje kako je Šumberak koji je uvijek pripadao i treba pripadati u buduće Hrvatskoj. I onda je bila komisija u Budimpešti o tom pitanju raspravljala i konačno je riješila da Šumberak pripada Hrvatskoj. To je to razgraničenje. Evo, sa Slovencima ima još uvijek pitanje razgraničenja. Znači, to je bilo nekad i pitanje Šumberka. Evo, jedan dio Šumberka, Sveta Gera, još je ovoga, po Slovenijom nije riješeno. Šumberak je dao i brojne velikodostojnike grkokatoličke crkve kojima se uređuju posljednja počivališta ili podižu spomen obilježja. Jedna spomen ploča je tadi Magovcu koji je bio svećenik rodom tu iz sela Magovca, tu blizu, tu malo niže, koji je u 33. godini umro, bio kanon i križevačke biskupije. Pa je on ovdje pokopan i onda, evo, tu je spomen ploča njemu danas stavljena, otkrivena. Inače i sama crkva Svetoga Nikole u Badovincima spomenik je nulte kategorije iz 1530. godine, vremena doseljenja uskoka na Šumberak. Groblje oko nje otkriva i brojna imena iz toga doba vojne krajine i obrane Hrvatske i Europe od turskih provala. Podizanjem i blagoslovom spomen ploče Nikoli Badovincu Hofratu obilježena je, doduše sa zakašnjenjem, i 100. obljetnica njegova rođenja. Na Šumberku još jedna svečanost. Udruga Tadija Smičiklas zapalila je svijeće u povodu Dana državnosti i Dana oružanih snaga Republike Hrvatske pod spomenicima Tadiji Smičiklasu u Reštovu i heroju hrvatskog neba, pukovniku Hrvatskog ratnog zrakoplovstva Miroslavu Perisu u Sošicama. Grad Zagreb, Gradski ured za zdravstvo, s ciljem osvještavanja građana o važnosti prevencije, redovitih pregleda madeža i odgovornog izlaganja suncu, pokrenuo je 2007. godine javnozdravstveni projekt Djeluj sada. Kampanja je nastavljena i ove godine s ciljem podizanja svijesti o štetnosti UV zraka i važnosti pregleda madeža. Projekt Djeluj sada omogućava građanima rano otkrivanje melanoma i ostalih zloćudnih tumora kože zahvaljujući preventivnim besplatnim pregledima madeža bez uputnice. Osim mogućnosti pregleda madeža, građani u sklopu akcije imaju priliku saznati korisne savjete o zdravstveno prihvatljivom ponašanju na suncu. Ali smo ipak za građane organizirali besplatne preglede koji će biti u prostorijama udruge, znači to je prostorija udruge Zdravi pod suncem na adresi Ilica 48 i to u periodu od 7. do 11.6. Pregledi će se obavljati od 15 sati do 20 poslije podne, ali samo uz prethodnu predbilježbu. Prema posljednjim dostupnim podacima Registra za rak Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, broj osoba oboljelih od melanoma u Hrvatskoj doseže ukupno 926 novooboljelih osoba, od čega 501 muškarac te 425 žena. Iako žene u Hrvatskoj u ukupnom broju obolijevaju rjeđe nego muškarci, u mlađim dobnim skupinama do 40 godina ipak prevladavaju. Uzrok tomu može se pronaći u činjenici da se žene češće izlažu UV zrakama. Zadnjih godina, kao rezultat intenzivnog javno-preventivnog rada, većina melanoma dijagnosticira se u fazi kada je bolest lokalizirana. Uvijek nam je baza za izvješća Registar za rak Republike Hrvatske, pa je on napravio zadnju statistiku 2018. godine, kada smo zabilježili 125 više oboljelih u odnosu na prethodnu godinu, što je u naravi bilo 926 novootkrivenih pacijenata s melanomom. Pa je tako uvijek najbolja zaštita UV faktor za sunčanje, kapa na glavi i puno tekućine u vrućim ljetnim mjesecima. Već za mjesec dana mogao bi se zabilježiti drastično smanjen broj pčelinjih društava. Upozoravaju na taj velik problem bilogorski pčelari, očajni zbog situacije u kojoj su se našli. Nadali su se bilogorski pčelari dobroj godini. No, kao što je već uobičajeno, dogodila se katastrofa. Ne možemo se baš pohvaliti sa pčelarskom sezonom ove godine. Činjenica je da problemi u pčelarstvu postoje već posljednjih 10 godina, no problemi su se intenzivirali zadnje 3 godine, jer nam paše nisu pčelinje išle na ruku. Tako da ne možemo o pčelarstvu više govoriti kao o nekoj dohodovnoj strani,
jer stvarno smo posljednje tri godine pčelari ovoga posluju sa samom nulom i ovoga, ako bi se nastavio ovakav trend, ne znam stvarno kako ćemo dalje. Vremenske prilike ovog su proljeća bile sve samo nepogodne za pčele, dodaje Pranjić. Pčelinji gubici počeli su već prošle godine u 11. mjesecu. Pčelari su primijetili da se nešto sa pčelama događa i da unatoč što su, tome što su sve poduzeli da uđu ovoga zdrave i u dobroj kondiciji u zimu, već prije same zime u krajem 11. mjeseca primijetili smo da sa pčelama nešto nije u redu, da su strašno oslabljene. Napravili smo anketu odmah na području naše pčelarske udruge Bilogora Bjelovar i prijavljeno je oko 1500 možda i više gubitka pčelinjih zajednica. A za vrijeme paše stigli su mrazevi i snijeg. Uspjeli su uprihoditi ovoga samo nešto oni pčelari koji su seleći i koji su otpeljali svoje pčele na naše poznate uljarice kao što je uljana repica. Oni ovoga čujemo dojave sa terena da su uspjeli nešto uprihoditi i onda poslije toga je uslijedilo ovoga, svi smo očekivali bagremovu pašu. Jedni pčelari otišli su u Slavoniju jer znamo da tamo nešto ranije kreće 10 dana u odnosu na našu Bilogoru i oko područja Daruvara, no prije 10 dana evo tamo je bio samo jedan par dana unos od nekakvih par kila. No tih par kilograma meda nije dovoljno ni za plodište. Očekivanja za nastavak sezone nisu optimistična. Mi još uvijek svi gledamo u nebo, stabla bagrema se bijele, no međutim izgleda da su se stvarno primarni generativni organi bagrema smrznuli. Ovo sada što se zabijelilo, svi ljudi govore pa bagrem je bijel, bagrem je bijel, bijelice. To su sekundarni cvjetovi, oni ne mede. Evo čak i ovdje vidite koliko je pčelinjih zajednica, oko 100 komada, a oko nas je bijeli bagrem i ne možete vidjeti ni jednu pčelicu na cvijetu bagrema. Znači da da on ne luči nektar. Zalihe meda su rasprodane, a budućnost je neizvjesna, poručuje Pranjić. Još gore zvuči podatak kako bi već za mjesec dana pčelari mogli početi bilježiti smanjenje broja pčelinjih zajednica. Pčelari su složni i, kako kažu, to ne smijemo dopustiti. Ali sve je manje onih koji taj posao rade iz ljubavi, a ne zbog profita. Prve ovogodišnje moslavačke jagode mještani i prolaznici su jedva dočekali. Kupuju i vjeruju da su dobre jer su domaće. Ali odabrati nije jednostavno. Problema s plasmanom nema, baš kao ni s cijenom. Jer ona, za razliku od vrhunske kakvoće, kad su jagode u pitanju, potrošačima nije presudna. Unatoč vremenskim neprilikama i izazovima na tržištu, moslavački jagodari zadovoljni su trenutnom situacijom. Mogu reći da je dosta dobar urod, znači ima dosta jagoda, jedno što dosta slabo dozrijevaju, znači vrijeme nam baš ne pogoduje, ali imam te više vrsti sorta pa onda na neki način dolaze pomalo sve. Ne? Znači imamo Albu, imamo Jolly, imamo Clary, Asiju. I sad jedna nova sorta Kviki koja se pojavila. Prema obliku i specifičnim značajkama svaki kupac može pronaći nešto za sebe, no samo je jedna sorta trenutno najtraženija. Dosta ljudi traže Clary, ali dosta ljudi traže i krupnu neki sitnu sortu, svakakve sorte traže. Nisu sad puno oni upoznati sa sortama kupci, ali ima poveću pojedinci koji traže baš određenu sortu, ne? Da, i prema tome se baziramo. Sezona s obzirom na lanjsku kasni 3 tjedna, stoga bi u ovome voću mogli uživati sve do kraja lipnja, a i cijenom su proizvođači još uvijek zadovoljni. Trenutno je solidna cijena, znači ne možemo se žaliti sad na cijenu. Znači ok, nadamo se samo da će potrajati ta cijena i da će biti do kraja ista. Na samom kraju prionuli smo na posao i naučili postupak branja jagoda. Kad beremo jagodu, znači jagoda je većinom ispod lista i dosta je neočljiva, ne? Tako da uvijek malo pomaknemo list i uvijek gledamo da bude, znači, zrela crvena jagoda. I znači, evo sad ću vam demonstrirati kad, znači, se bere jagoda, znači primimo ovako za petiljku i otrgnemo petiljku kako bi ovaj jagoda ostala nedodirljiva. Ne? Znači čim jagodu dodirneš, ona počne gubaviti na tom dijelu. Ne? Znači tako se to pomakne lišće, evo, znači uberemo i stavljamo u posudice koje kasnije, znači, prodajemo.
Proizvodi moslavačkih jagodara u roku od nekoliko minuta su na štandovima. Proizvodnja je svježa, a kvaliteta neupitna. Ako ste u potrazi za jagodama, svakako obiđite lokalne OPG-ovce i uživajte u sočnim, mirisnim i savršeno crvenim plodovima. Djevojčica iz Pazina, koja se zaljubila u Zagreb gledajući film Tko pjeva, zlo ne misli, danas je mlada žena koja je sakupila najljepše priče o Zagrebu. Josipa Šiklić, poznatija kao Josipa Purgerica, u svojim šetnjama odvešće vas na putovanje kroz vrijeme i učiniti grad i još posebnijim. Na tematskim vodstvima Ljubim ruke i Moj naklon bili smo i mi, te doznali brojne zanimljive povijesne činjenice. U povodu Dana grada Zagreba, Zagrepčani su uživali u besplatnim tematskim šetnjama pod vodstvom Josipe Purgerice. Razgled grada pod nazivom Ljubim ruke i Moj naklon okupio je zainteresirane građane koji su upijali svaku Josipinu riječ. Ona ih je odvela u eru galantnog Zagreba s kraja 19. pa do sredine 30. godina prošlog stoljeća. Podsjetila ih je na vrijeme urbanizma, finih manira, dama s perlama i gospode s brkovima poput fulira. Putujemo natrag u vrijeme Zagreba nakon velikog potresa 880. godine i zapravo otkrivamo kako je on bio građen i kako je Donji grad u potpunosti nastao. Šetnja Lenucijevom potkovom nastavlja se do prekrasnih kavana, a sve uz edukativno-zabavne priče. Ruta šetnje starta ispred ove krasne zgrade koja se nalazi iza mojih leđa, ispred našeg Hrvatskog narodnog kazališta, a šećemo zapravo cijelim dijelom grada koji je urbaniziran i nastao sa samim krajem 19. stoljeća. Idemo prema našoj Masarikovoj, pa Gundulićevoj ilici, onda negdje u jednoj neobičnoj ulici koja se ne zove Praška, već ulica Marije Valerije. Idemo na Zrinjevac otrčati jedan Tour de Bicycle ili Tour de France, ali zagrebačkim stilom, a idemo možda i zaigrati golf negdje oko našeg kralja Tomislava. Brojni gosti nisu krili oduševljenje ovakvom vrstom razgleda, a mnogi od njih priznaju kako se uvijek rado vraćaju. Sve mi se sviđaju, ja nisam prvi put, već sam puno njih obišla, ovu nisam još pa sam zato došla, a ovo mi se baš posebno sviđa zato što je u centru, u većinom su druge bile gore po Gornjem gradu. Tako. Što vas motivira da se uvijek iznova vratite Josipinim vodstvima? Ona je prekrasna. Ona toliko zna puno pričati, tako lijepo to ispriča sve. A i inače volim te povijesne pričice, tako eto. Pa možda drugačiji način vođenja te takvih tura. Znači nije samo bazirano na povijesnim činjenicama i nekim važnim stvarima, nego ovako prevedeno kroz priču zanimljivije. Podršku projektu dala je i turistička zajednica grada Zagreba. Josipa Purgerica ističe kako se polako vraćaju turisti, a ponajviše Amerikanci. Na njezinim šetnjama česti su i gosti iz Europe, a svi se nadaju kako će ova godina donijeti pozitivniju i vedriju atmosferu u odnosu na prošlogodišnju. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.